Što raditi sa negativnim mislima? To je jako važno pitanje. S obzirom da više od 50% naših automatskih misli su negativne misli. Dakle, što ćemo mi pomisliti na prvu je izvan naše kontrole. Stoga je jako važno kako ćemo se i odnositi prema tim negativnim mislima. Danas ću naznačiti dvije najčešće greške koje možemo napraviti, a to je potiskivanje ili zamjenjivanje misli. Potiskivanje je zapravo trudit se ne mislit na tu misao. Zamjenjivanje je pokušaj da se ta neugodna misao zamijeni s nekom pozitivnom mišlju. Vrlo često ljudi imaju jednu cijelu paletu već pripremnih pozitivnih misli s kojima kada pomisle nešto što je za njih neugodno, sa tim mislima pokušavaju zamijeniti te neugodne misli. To su jako velike greške. Zašto? Zato što prolongiramo tu neugodnu emociju i stvaramo jedan začarani krug. Jer da bi mi nešto zamijenili, da bi mi nešto potisnuli, mi zapravo moramo cijelo vrijeme misliti na to.